Evo, hvala vam što ste došli. Sazvali smo ovu konferenciju za medije kako bi najavili prijedlog zakona o kojem će se sutra raspravljati u Hrvatskom saboru, a odnosi se na izmjenu zakona o kreditnim institucijama. Iza ovog suhoparnog imena u stvari krije se nešto što bi jednom velikom dijelu hrvatskih građana trebalo pomoći. A pomoći u situacijama kada su se našli u raljama utjerivača dugova. U Hrvatskoj, nažalost, tržište dugovima nije uređeno. Iako je Europska unija donijela propise, iako ih Hrvatska treba implementirati, Hrvatska to nije napravila. I zbog toga utjerivači dugova djeluju praktički izvan zakona, po svojim pravilima, po svojim propisima, igraju igru koja samo njima odgovara, a brojni građani zbog toga su u izuzetno nepovoljnoj, groznoj poziciji. Da ih se maltretira, da doslovno ne znaju koliko duga moraju platiti. Ono što tražimo u ovom trenutku je vrlo jednostavno. Želimo da se način na koji prodaja dugova funkcionira promijeni. Na način da se ne može prodavati dugove bez pristanka dužnika, koje može biti dano najranije 60 dana prije nego što će doći do prodaje duga. I drugo, tražimo da se prodaja dugova može činiti samo onim institucijama koje su regulirane, nad kojima netko pazi. A zašto? Ako ni zbog čega drugoga, onda zbog onih brojnih situacija curenja podataka iz Agencije za utjerivanje dugova, koje su ljude koji su već poniženi, bačeni na koljena, još dodatno ugrozili. Ono što je tragično je da ova vlada nema hrabrosti čak niti dati očitovanje na ovaj zakon. Više od 2 mjeseca je u proceduri. Ova vlada naprosto ne zna što bi odgovorila i što bi napravila. Zato će HDZ-ovci i drugi pripadnici vladajuće većine već sutra imati prilike očitovati se ovom prijedlogu i jasno dati do znanja svim građanima ove zemlje. Da li su im na prvom mjestu interesi ljudi kojima treba pomoć i kojima treba zaštita, ili su im na prvom mjestu interesi utjerivača dugova. Za nas izbor je jednostavan. Hvala, Ivana.